Motiviralo me to što se ne govori dovoljno o Domovinskom ratu, kazao je autor knjige koji ju je priredio u suradnji s Markačevom obitelji. Markač je čovjek bez prijekorne biografije, a možda upravo zbog toga o njemu se premalo govori, kazao je autor. To je čovjek koji naprosto nema mrlje u svojem životu i zbog toga on je medijski zapostavljen, o njemu se ne piše toliko koliko se piše u Gotovini, ali međutim evo upravo sada pripremam jednu knjigu ponovno jednu drugu knjigu o generalu Gotovini, dakle gdje ću ponovno iznijeti istinu. General pukovnik iz Đurđevca bio je saborski zastupnik, član nadzornog odbora Podravke, stvorio je Hrvatsku specijalnu policiju, a i obolio na Velebitu tijekom rata. Nesumnjivo, čovjek je to bez kojeg ne bi bilo Hrvatske i njegov doprinos je nemjerljiv, kazao je Pavković. A ovo što se sad sudi u Den Haagu, dakle sudi ga se samo isključivo po toj takozvanoj zapovjednoj odgovornosti. Zamislite samo da se to dogodilo recimo nakon Drugog svjetskog rata, da su u jednoj sudnici sudili pobjednike, a u drugoj agresore. To se nije moglo dogoditi. Mislim da se to samo događa Hrvatima. Uvijek kada nam je na crti bojišnice bilo teško, govorili su nam, doći će specijalci i bili bismo mirniji, kazao je ratni ministar obrane i počasni predsjednik Udruge specijalne policije Ivan Vekić. Iznimno mi je drago, dodao je, što je Pavković napisao ovu knjigu. Učinio nešto da vidimo Mladena Markača onako kako ga inače ne znamo. U civilu, da ga vidimo kao obiteljskog čovjeka, da ga vidimo kao dječaka, kao jednog od nas. Meni je žao što se ljudi više ne sjećaju kome su dužni svoju slobodu. Meni je žao da se čak evo ne javljaju ni njegovi suborci, specijalci. A nijedna postrojba u Domovinskom ratu nije učinila tako puno, a imala tako malo gubitaka kao što su to one specijalne policije, dodao je Vekić. Uz Vekića, te autora knjige, o njoj je na promociji govorio i ratni dozapovjednik specijalne jedinice policije Orao, Ante Blažević.